označena pojmom blajburška tragedija hrvatskog naroda, odnosno križni put hrvatskog naroda. Posebno se sjećamo stradalih za čije se grobove ne zna. Posebno se sjećamo onih koji nisu isplaćeni na počinak od svojih najmilijih. Evo, došao sam ovdje u Klagenfurt gdje smo večeras bili svi na zajedničkoj svetoj misi za žrtve blajburške tragedije. Ovo je početak komemoracije koja će se sutra ujutro nastaviti s polaganjem vijenca u ime predsjednika Sabora i predsjednika Hrvatske vlade. To je sjećanje na one žrtve koje prije toliko desetljeća nikada nisu imali šansu da dođu živi kući. To je sjećanje koje mora ostati ne samo u povijesti hrvatskog naroda, nego u povijesti Europe. Upravo zbog toga dolazimo ovdje da se sjetimo onih žrtava koji su poginuli, koji su ubijeni, koji su jednostavno nestali. I to je ono što se nikada više ne smije dogoditi. To su te vrednote Europe kojima svaki dan moramo iznova se boriti. Da se sjetimo strahota, ratova, mržnje i onoga što je sililo europske narode da se bore jedan protiv drugoga. Osuđujemo sve one ljude, sve ideologije koje pokušavaju tu komemoraciju preokrenuti u neke svoja veličanja nekih ideologija koje su dovele do tog rata, koje su dovele do tog mržnje i koje su nastavili tu mržnju i tu borbu i nakon 1945. godine. Ovo je sjećanje na običnog čovjeka. Na običnog čovjeka koji nije imao nikada šansu da dođe svoje kući. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, kao što je Otac ljubio mene, tako sam i ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Budete li čuvali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi. Kao što sam i ja čuvao zapovjedi Oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tako bijaše na početku, tako i sada i vas za vijeke vjekova. Sad se, braćo i sestre, zajedno pomolimo Gospodinu Bogu našemu, ne samo za stradalu našu braću i sestre, obuhvaćene pojmom blajburška tragedija, odnosno križni put hrvatskog naroda, nego i za sve svoje pokojne, za crkvu, za mir u svijetu i za naše osobno spasenje. Za sve pastire crkve, da i sami mogu djelima izvršiti što riječu propovjedaju, molimo te.
Evo, došli smo ovdje komemorirati. Sjetite se onih svih žrtava koji su neposredno nakon 1945. godine izgubili svoje živote. Oni nas opominju, te žrtve, da se nikada više ne smiju dogoditi ratovi među narodima Europe, da se nikada više ne smije stvoriti mržnja, da se nikada više ne smije stvoriti nešto što je nehumano, što je protiv čovjeka. I to je ono što je Europa, to je ono što nas čini Evropljanima. Da gajimo za mirom, da gajimo za dijalogom, da gajimo za obrazloženjem i da to bude temelj stvarnog, istinskog mira. Da se suprotivimo bilo kojoj instrumentalizaciji onoga što se dogodilo nakon 45. godine. Da se stvarno sjetimo onih ljudi koji nikada nisu imali šansu odavle kad su se krenuli vratiti se svojim ognjištima, svojim domovima. Nek nam oni budu opomena upravo u tome da se borimo za bolji svijet, za bolju Europu i stvarnu istinsku Europu, koja je Europa mira i blagostanja.